kamena zemlje škrte i ribara od davnina. To je slika medulina. Vrčevan ti pogled krasi cintinere do kaštela. To je slika pradidova. Vrime naše učinilo svoje. Meduline, selo moje i po svitu od tebi govore. Dobro večer poštovani gledatelji i dobrodošli u posljednje ovogodišnje izdanje Medulinske kronike u kojoj donosimo. Na tradicionalnom prednovogodišnjem domjenku kojeg je organizirala općina, načelnik Goran Bujić osvrnuo se na godinu na izmaku i iznio planove za iduću 2019. Vladimiro Galjardi u društvenom domu u Pješčanoj uvali promovirao svoje nove zbirke poezije. Više u minutama koje slijede. Meduline, selo moje i po svitu od tebi. Općina Medulin u multimedijalnom 3MC prostoru u Medulinu upriličila je tradicionalni novogodišnji domjenak za predstavnike ustanova i trgovačkih društva u njenom vlasništvu te poslovne partnere s kojima općina surađuje. Tom prilikom načelnik općine Goran Bujić obratio se prisutnima osvrnuvši se na godinu koja je na izmaku, naznačivši kako je ona bila izazovna ali uspješna za općinu, što je rezultat suradnje općine i njenih službi te općinskih poduzeća i ustanova kao i privatnog sektora. Zaista mi je drago vidjeti toliko poslovnih partnera, dobrih ljudi, prijatelja, dakle ljudi koji zaista žele dobro općini Medulini, žele jednu kvalitetnu suradnju, ona je bila zaista dobra. I u 2018. godini, evo, započeli smo jako puno projekata, ono na što sam posebno ponosan je potpis ugovora za izgradnju osnovne škole dr. Mate Demarina, odnosno dogradnju novih učionica i izgradnji sportske dvorane. Imamo i drugih projekata poput isto tako odobrenih sredstava za izgradnju vrtića u Pomeru, evo naš arheološki park Vižula, isto tako u fazi provedbe, evo neki dan sam se prošetao noć u Vižulom i evo javna rasvjeta radi i stvarno to izgleda jako dobro, već sada i u ovoj fazi, a sve to skupa ne bi bilo moguće bez suradnika, bez stručnih službi, bez komunalnih poduzeća, javnih ustanova i bez svih vanjskih partnera koji surađuju na bilo koji način s općinom Medulin, ali i bez privatnog sektora koji zapošljava naše sumještane, koji ulaže isto tako u vlastite projekte i samim time čini život u općini Medulin puno kvalitetnijeg nego što je to bio recimo prije 20 godina. Tako da evo mogu reći zaista da sam ponosan kuda općina Medulin ide i da sam vrlo optimističan i za 2019. godinu i nadalje, naravno. Kakvi su planovi za iduću godinu, ono možda najvažnije, najznačajnije, šta planirate? Pa ovi ugovori najavljuju biti najvažnije stvari, dakle u 9. mjesecu planiramo otvorenje novo uređene škole, odnosno nadogradnju učionica i sportske dvorane. Planiramo isto tako započeti izgradnju vrtića u Pomeru, završiti niz još projekta koji su u tijeku, puno sportskih centara. Očekujemo ulaganje i privatnog sektora, prvenstveno u turizmu, autokamp Pomer i autokamp Kažela. Očekujemo isto tako ulaganje privatnog partnera za kojeg smo raspisali natječaj za pravo građenja jedne velike sportske dvorane u Banjolama, tako da evo ima zaista niz projekata, sigurno ću sad zaboraviti nešto važno napomenuti, ali dakle sam proračun od 189 milijuna kuna je zaista impozantan. On je otprilike pola-pola u smislu vanjskih i dakle stvarnih prihoda koje općina Medulin ostvaruje, dakle nešto je kreditno zaduženje, nešto su fondovi, a nešto su vlastiti prihodi, ali sve u svemu jako puno projekata i vjerujem da će 2019. godina biti zaista povijesna za općinu Medulin u smislu realizacije dugogodišnjih projekata koji su se zaista dugi niz godina pripremali i u 2019. godini će zaista doživjeti ili završetak ili konkretan početak izgradnje. Koliko je proračun s obzirom na njegovu visinu realno stvari i kako ocjenjujete suradnju sa općinskim vijećem? Ma, proračun je definitivno realno ostvario, obzirom da zaista koristi razne izvore financiranja, dakle samo škola, evo primjerice je 43 milijuna kuna, dakle s uređenjem okoliša i opremom i naravno i izgradnjom za koju je već potpisan ugovor sa izvođačem.
a ostalo su dakle prihodi koji su djelomično već osigurani, a djelomično su kandidirani i očekujemo njihov rezultat. Dakle, ne mogu reći apsolutno i 100% da će to biti realizirano, međutim evo očekujem da će barem 80% tih prihoda i naravno i rashoda biti realizirano u sljedećoj godini. Ostatak ovisi o rezultatu natječaja europskih fondova u biti. A evo, općinsko vijeće bilo vrlo konstruktivno, imamo zaista jednu visoku razinu suradnje, tolerancije, razumijevanja i mislim da čak općinsko vijeće nikad nije tako dobro funkcioniralo kao u ovo vrijeme, tako da evo moram svakako zahvaliti i općinskom vijeću i svim vijećnicima na čelu sa predsjednikom vijeća na kvalitetnoj suradnji, evo očekujem takvu i u sljedećoj godini. Mještanima općine bih zaželio mir, zaželio bih im malo stresa ili ništa u biti stresa, dakle malo mora postojati kako bi nas jednostavno stres pripremao na nekakve neočekivane situacije, ali i nekakvu aktivnost, ali u svakom slučaju želim im sreću i zadovoljstvo, ljubav svojih bližnjih, a nekakve materijalne stvari neke ostave sa strane, jer kad imaš podršku svojih bližih i najmilijih, onda će ti se ostvariti i sve ono drugo, dakle imati ćeš sreću, a nakon sreće dolazi i blagostanje. Jedna od strateških odluka u 2019. godini za općinu Medulin, najavio je načelnik, biti će izdavanje građevinskih i lokacijskih dozvola, što će započeti između ožujka i lipnja, a biti će od iznimnog značaja za sve investitore. Načelnik je među ostalim najavio investicijski zamah u turističkom sektoru, u kojem prednjači Arena Hospitality Grupa. U idućoj godini nastavlja se i najznačajniji infrastrukturni projekt u općini, izgradnja sekundarne kanalizacijske mreže koju s partnerima gradi komunalno poduzeće Albanež. Mogu sa zadovoljstvom reći, zadovoljni smo sa 2018. godinama sa aktivnostima koje smo i radili i direktno na izgradnji pojedinih dionica u naseljima općine Medulin. Posebno mogu naglasiti vrlo i dobru suradnju od strane Hrvatskih voda koje su nam sufinancirale sa 80% određene projekte, tako da smo u 2018. godini 2 milijuna 450 tisuća kuna dobili bespovratnih sredstava od strane Hrvatskih voda. I ono što je možda najznačajnije je potpis ugovora u 3. mjesecu sa izrađivačem projektne dokumentacije za aplikaciju EU projekta Medulin za izgradnju i vodoopskrbe i izgradnju kanalizacijskog sustava. Ono što je isto bitno možda istaći da smo sa krajem ove godine od ugovorenih 9,6 milijuna kuna projektiranja napravili posao gotovo od 4 milijuna kuna. To nam je isto 85% financirano od strane Hrvatskih voda. Ono što je 2019. jako za nas cilj je upravo završiti aplikaciju i pokrenuti javne natječaje, javne nabave vezano za izgradnju nove kanalizacijske mreže. I evo, to mi je nekako najveće zadovoljstvo da smo to pokrenuli, da smo to započeli i vjerujemo to da ćemo to u 2019. uspješno i završiti. Ujedno, evo, želim zahvaliti svim našim mještanima, svim naseljima na razumijevanju koju su imali prilikom radova, znate sami, desišce i buka i prašina i komunikacija je s cestom nije baš onako uobičajeno, ali evo, zahvaljujem još jednom svim mještanima kao i svim svojim djelatnicima koji su si dali truda, jasno potporu kompletnu općine, načelnika općine Medulin koji je naš vlasnik i koji nas je podupro u svim našim nastojanjima da realiziramo one naše projekte koje smo započeli. Jedan od kapitalnih projekata čiju izgradnju općina planira pokrenuti do kraja ovog mandata je izgradnja doma za umirovljenike. O godini na izmaku i spomenutom projektu predsjednica Medulinske podružnice Suha kaže: za nas je bila velika fešta jer smo imali 20 godina proslave od osnivanja. Imali smo također jednu lijepu feštu gdje nam je načelnik prezentirao sa arhitektom
kakav će biti dom, gdje će biti, tako malo nam je kasno da bude 2020. početak, ali moramo se strpiti, nema druge. Ali bila nam je uspješna, ja sam zadovoljna. Kako ste zadovoljni prezentacijom projekta budućeg doma? Pa to je u redu, to je u redu, arhitekt je to predočio svima nama, bilo je to zanimljivo i nadamo se brzo da naprave rupu, prvu rupu za gradnju doma. Gdje će se graditi? Gradit će se u Banjolama, sa lijeve strane preko bistroa onoga, ispod ove sunčanice ili sunčice, kak se zove, vrtića. I biti će na atraktivnom mjestu. Na kraju ne mogu biti izolirani umirovljenici, moraju imati i frizere, i pedikere, i autobusnu stanicu, i biti blizu grada. Tako da smo računali i na to. Evo, što biste poželjeli umirovljenicima na području općine i svima drugima u 2019. Kada gledamo Glas Istre, onda vidimo da umiru umirovljenici svom snagom. Ja im želim dug život i kvalitetan život. Penzije vam ne mogu poželjeti veće, možemo se samo nadati, ali bar da žive kvalitetno i dobro. Da ih ne zanemare mladi, nek vode računa o njima, mi smo sada obišli sve domove, mogu vam reći, žalosno je, puno je žalosno. Sve najbolje svima. Godina na izmaku bila je iznimno uspješna i za jedan od najprosperitetnijih sportskih kolektiva u općini, Veslački klub Medulin, koji je ove godine proslavio vrijedan jubilej. 2018. godina je počela loše, jer smo imali onu havariju na krovu kluba i tada je počela adaptacija, znači krov se počeo mijenjati i tako dalje. U toku zime smo radili u teškim uvjetima, ali volja i snaga i srce je bilo jače od svega toga. U proljeće smo dobili novi klub pred 20 godina kluba, znači 26. smo imali 20 godina kluba i otvorili smo nove prostorije kluba, znači adaptirane sa novim krovom, sa sanitarijima i klub je uređen ponovo. Sve se nekako lijepo poklopilo. Pa da, poklopilo se sve lijepo sa 20 godina, sa proslavom 20 godina kluba. Djeca nisu otišla iz kluba, znači djece smo počeli dobivati sve više i više, su počeli dolaziti u klub i sada trenutno brojimo u klubu 50 i nešto mlade djece, znači od uzrasta kadeta do seniora. Evo, planovi i želje u 2019. Pa planovi su nam da dovedemo čim više djece da se bave ovim lijepim sportom, da djeca treniraju, da su ovdje u zdravom okruženju, da treniraju u ovom lijepom arhipelagu i Medulinskom zaljevu, a neke želje su nam trenutno samo zdravlje. U društvenom domu u Pješčanoj uvali prošao ga je petka svestrani Vladimiro Galjardi iz Pješčane uvale predstavio svoje dvije nove zbirke poezije koje nose naslov Sanča San i Zeun Sonjo e Verita. Neke od stihova, pjesama koje se nalaze u novim zbirkama, autor je na promociji sam kazivao. Prva, reka mi je da će prva biti Kinezi. E sad, zašto Kinezi? Objasnite nam sam. Ovako da vam kažem, da sam zadnjih 20 godina radio u HEP-u i jasno, sastanke nas koji smo bili šefovi odjela, imali smo više puta u Zagrebu, u centrali, i tamo sam se susretao sa Spličanima, sa Zadarnima, sa Fiumanima, sa Cresanima, isto kolege koji su vodili energetiku, i poslije sastanka klasično bimo se našli na ružak i mi bimo počeli kušeljati po našu, po domaću, čao mulo, o Fiuman, kome že i tako dalje. No, fantje, pa kak to šprahate? Pa mi vas nikad ne razmemo. Pa kak Kinezi? Pa kaj je to? O Bože moj, sam rekao. Kaj Kinezi? Bog daj sriću, Fioco. Nisam te dugo vidja. Da nisi bolanča? Pita me Šantoja, kam je na pulskim štacionu sta. Ma ne, Šantoja, s Feratom priko Sloveniju, Zagreb sam poša. I čas si lipe ga tamo kombina?
Niš, Varaj, Žaura, Rabijan, Sandoma, Torna, pokoj toliko konfini, kaj da sam bio u Kini. U prvi državnu fičo ki sam doša, za štalicu pred prmeša legalizati, u hip sam se rabija, a šte priko učkere nisam niš razumija. Dobar dan, gospon, trebate li kaj? Škužajte šiora harte za legalizaciju štali za sam minkunšenja, kad bi zna kad i treba to dati, aš na nijenenu fiču ne piše niš na vrati. Nikaj vas ne razmem, kakvi to šprahate kineski? Rekla mi je šiora kaj geša ukitana, bute se tam na klupčeku veseli, kod zgablica dojdu frendi, morda vas oni budu razmeli. Pokle 2 ure, časan u koridoju sidija, nikako da dojdu Kinezi, ki bi tu našu italijansku besidu razumija. E moj šantoja, da čovika udre kolpo, pokle tolikih pasani konfini, valje su mi doganjeri, novi paša poraz timbri me nakrgali, a nisa niš kombina, aš ni jedan Kinez u Zagrebu istrijansku bisudu ne kušelja. A evo i stihova pjesme po kojoj jedna od zbirki, Ona na čakavici, nosi naslov. Sanča san, bija sam mali kad me nono učija vaditi škrile s kunjami, grote u kavi klepati kažune zidati. Zuz put mi je povida da su ga prije druge gvere fašisti stili prikrstiti, u pržuno ga tukli i ulja od ričina mu dali piti. Ma nisan cedija, a šanča san, ostasan istrijan. Pokle oslobođenja, na bolje se šperalo, samo će su drugovi zadruge formirali, blago nam uzeli, zemlju komasirali, ontar je nono od ešperijek Bogu na nebo poša, a ja naglasan he kritika, na goli otok su me poslali, kako bi me gambjali. Ma nisam cedija, a sanča san, ostasan istrijan. Knjiga se zove Sanča san. Tako je. A časte? Istrijan. Sanča san. San istrijan. San istrijan. Zbog čega istrijan? Da se prvo ne zatare naša stara beseda. Jedna mala samo digresija. Svak toliko sam znao prije češće prolaziti kroz selo, dno Nevane, i bi se zaustavio kod Zrmani. Jednog dana sam bio u Bjažići kod Zrmana i bila još stara prababa živa. O moj miro, bog teta Foška, kako je, i mi smo sjeli i šakulali. U jednom momentu vidim praunuci Bepo i Martin gledaju u mene i govorim, di sa moja čaje? Barba Miro, ma mi višne snišne kapimo čavi košeljate. Pa kako, hvala Bogu, košeljan s babom pri babom po domaću, da ma nikako po starinski. Jer ja sam bio u selu od 53. do 56. godine i naučio sam tada govor, jer ja hrvatski nisam znao, čakavski najmanje, ja sam ga naučio selo što kozi, s nonom Ivanom i sa seljanima. I ostao mi je taj govor koji je nepatvoren od svih mogućih Fesića, Digića, hrvatskog književnog, televizije i tako dalje, tako dalje. Tako da upravo da bi ga sačuvali, da bi ga sačuvao, da ga mogu prenijeti tim mlađim naraštajima koji pomalo zaboravljaju čakavštinu, našu domaću, upravo pišem na čakavštini, na toj staroj čakavštini. U zbirci Sanča san nalazi se oko 50 pjesama koje su, kaže Vladimiro Galjardi, nastale tijekom zadnjih 2 godine. Zašto poezija? Mislim, ja sam cijeli moj život radio sa ljudima, na objektima, nisam znao vikat, nisam znao psovat, nisam znao grdit, i da bih tu nervozu koju sam u sebi mogao recimo kontrolirati, uzeo bi onaj moj notes koji svaki šef radilišta ima, sjeo bi negdje sa strane i pisao. Pisao, i to me smirivalo i to mi je davalo poticaja da se na takav način
i ponašam s ljudima. Tako da je poezija, eto, u međuvremenu nastali su romani, nastali su novele, međutim, na kraju, evo, zadnja... Vraćate se prvoj ljubavi. Opet prvoj ljubavi. Spomenuli ste Nonu i to je nešto što je meni uvijek jako zanimljivo, što je Miro Ivanin. Miro Ivanin, jedna kratka pričica. Ja sam prvi put na selo kod None išao kad sam imao 6 godina, znači u prvi razred. Imao sam problema sa zdravljem i tako dalje i tada je bio savjet liječnika promijeniti atmosferu. I ja sam stvar, bila je mizerija, to 53. godine. I Nona je rekla, homo mi na selo, tamo je vajka, ništo za pojesti. I kad sam došao na selo, djeca se igraju vani, ja sam stvar i prvu stvar među djecom. I kako se ti zoveš? A ja se zovem Vladimiro Galjardi, aj kako basica, a čigov si ti? Ja sam nuk od i Šjore Ivane, od None Ivane, ali ti će živjeti Miro Ivanin. I tako da sam ja Miro Ivanin ostao, da se razumijemo, prve moje zbirke, poezije, knjiga koje sam napisao, bilo me sram. I onda sam se krio iza tog pseudonima kojeg nosim sada sa velikom časti. Ali ipak je danas veće napisano Vladimiro Galjardi. Znači da ste ponosni ipak na to što radite. I jesam, nijesam. Napokon sam se imao stegu hrabrost da se otkrijem ko je iza Miro Ivanin. A stihovi druge zbirke pisane na talijanskom Zeum Sogno Verita nastali su također unazad 2 do 3 godine, a povezani su s Pulom koja je, kako kaže autor, bila njegov život. Lača vada. Dopo tanti anni de promesse speranze, costretto de dismentigar tutte le belle maniere e usanze dei tempi che fu, j'ai venu il cambio de politica, promettendo alla gente il benessere e democrazia tanto desiderata. Finito l'ultimo conflitto, per le piazze s'era festeggiato. I porchi se rostiva, beveva, smagnassava e le nuove bandiere sventolava. Dopo tanti anni di sta gran pazzia, non so più cosa pensare. Ogni mattina mi sveglio aspettando di vedere la situazione cambiata, invece del benessere, cosa trovo? Una grandissima ciavada. Izdavač obje zbirke općina Medulin, koji se gospodin Galjardi neizmjerno zahvaljuje. Mi smo zaista multikulturalni, imamo nekoliko nacionalnih manjina na našem području, ali naravno tu je taj naš puležanski, talijanski, kojeg naravno njegujemo i ne bi ga trebali ni ove nove generacije zaboraviti. A djela gospodina Galjardija svakako pomažu u tome. To sam baš htjela pitati, koliko vam pomažu njegova djela da biste uspjeli, to jest publici i svim Puležanima i Istrijanima, ne samo Medulincima, približiti taj jezik koji se možda zaboravlja, što hrvatski, što talijanski dijalekt? Pa sigurno da pomažu, simpatično je to vrlo čuti, evo i večeras ja sam sigurna da ćemo uživati u njegovoj poeziji, ali ono što bih htjela istaknuti za gospodina Galjardija, on je stvarno naš renesansni čovjek. Evo, prekjuče smo imali promociju kalendara gdje je on dobio isto jednu od nagrada, poznamo ga kao vrsnog fotografa, evo kao vrsnog pjesnika i očuvanje, zapravo se i on trudi da se očuva ova naša tradicija. Nekako sam mu rekla tijekom intervjua da je tek u onoj najmlađoj fazi svoje kreative, da još puno toga ćemo od njega vidjeti. Sigurno, on to obećava i ja sam sigurna da će i to obećanje izvršiti kao i sve do sada. Toliko su me nagovarali ovi koji znaju da pišem i poeziju, daj Miro kažeš, Miro kažeš. I općina Medulin je raspisao natječaj, ja sam dao, ako prođe, prođe i prihvatili su, oni su financirali i ovim putem još jedan put zahvaljujem, ne meni, nego to što znaju, kako bih rekao, pročitati i to nagraditi na taj način da pomognu to objaviti. Hvala im još jedan put, najljepša hvala. Šior Vladimiro otkrio nam je i planove za novu knjigu. Sljedeće je jedna malo žešća novela, upravo o Puli, o mom gradu, ali centar novele su Giardini. Giardini gdje je moja mladost potrošila cipela i cipela hodajući gore i dolje
i točno se znalo gdje je osmogodišnja, gdje je srednja, gdje su oni već recimo pred ženitbom i tako dalje, i nije bilo miješanja iz grupe u grupe, to se strogo pazilo. Gdje su rođene prve ljubavi, prvi sastanci, prvi dogovori, prvi recimo i čak i prve svađice, ali uvijek govorim ljubavne svađice. Tu su se nalazili gimnazijalci, tehničari, ekonomci, medicinari, to je bio naš svijet. I jednog dana, isto lani, negdje pred lani, smo ovako razgovarali sa mojim prijateljima starima na Đardinima, gdje se nismo mogli naći. Kiosk tamo, kafići. A gdje su naši Đardini? To me ponukalo upravo da napišem tu novelu o Đardinima, o tehničarima, o gimnazijalcima, o ljubavima, o da ne pričam dalje. To ćemo otkriti kad bude izašla knjiga. Ja se nadam sljedeće godine. Nadam se. Hvala. Ako nađemo sponzora. Promociju Galjardovih novih zbirki poezije svojim je nastupom uveličila medulinska klapa Škerac. Za prosjaka moja mama, moja mama, za prosjaka moja mama oče me da. Prosjak prosi, torbu nosi, što na prosi kući nosi, oču ga ja. Oču ga ja, majko moja. Bila to, poštovani gledatelji, naša posljednja ovogodišnja emisija. U ime cijele ekipe TV Nove želim vam uspješno nadolazeću 2019. godinu, a mi se u novom izdanju Medulinske kronike vidimo ponovno odmah iznad nove godine, 3. siječnja u 20:30. Hvala na pozornosti i praćenju i nadam se da ćemo u 2019. biti još bolji. Živjeli! Selo moje i po svitu o tebi govore.